Konferenciju Novi val turizma organizirao je Regionalni centar kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu koji djeluje u sklopu ugostiteljske škole Opatija. Obuhvaćene su tri teme: trendovi u ugostiteljstvu i turizmu, inovacije u ugostiteljstvu i turizmu, te održivi i zeleni turizam i ugostiteljstvo. Danas su prisutni ovdje eminentni stručnjaci, svako u svom dijelu posla i djelokruga veznog za turizam i ugostiteljstvo. Izuzetno dobri panelisti, već na samom početku se rasprava zahuktala, svi imaju nešto za reći i svi bi htjeli uvesti neke promjene, one koje su trenutno problemi u turizmu, a znamo i stalno se vraćamo na isto, a to je nedostatak radne snage. Ova problematika bila je i velik dio panel rasprave na temu očekivanja i ključni izazovi u turizmu. Moderirao ju je Krešimir Mikinac. Čuli smo da je unutar 500 km može dobiti financijska primanja puta 3 u odnosu na naše, što je veliki faktor. Nije samo novac u pitanju, ali i ove druge stvari. Evo, gospodin Jug je spominjao o motivaciji, kako motivirati mlade ljude, možda i obrazovanje promijeniti na neki način, što se u sklopu RCK radi jako kvalitetno i ja vjerujem u budućnosti da mi to možemo. Da je nedostatak radne snage jedan od najvećih izazova u ovom sektoru, ističe i trostruki somelijerski prvak Hrvatske i suvlasnik zagrebačkog restorana s Mišelinovom zvjezdicom Noel Ivan Jug. Situacija je sve alarmantnija i sve nam više ljudi odlazi i to u kraćem roku, to se povećava, ja mislim, u postocima, trend je jako visok. Ali, da, neko bi trebao preuzeti odgovornost, donijeti možda neke regulacije, na koji način zadržati naše, jer imamo jako, jako kvalitetne ljude. Doktorica Sanja Čižmar, direktorica kompanije specijalizirane za hotelijerstvo i turizam, u predavanju Suvremeni trendovi u turizmu dotakla se svega onog što djeluje na radnike u ugostiteljstvu i turizmu. Na koji način digitalizacija djeluje na radnike, kako radnici shvaćaju da li je digitalizacija negativni trend koji ugrožava njihova radna mjesta. Pa smo zaključili temeljem istraživanja da su radnici zapravo vrlo otvoreno kuma i zapravo prihvaćaju digitalizaciju jer vide da im olakšava radne procese i ne boje se da će jačanjem i intenziviranjem tog procesa zamijeniti njih kao ljude u radnim procesima. O medijskoj prehrani u 21. stoljeću i njezinom utjecaju na inovacije u turizmu govorio je izvanredni profesor na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu, Domagoj Bebić. Turisti kada su na destinaciji također traže veliki broj informacija i traže individualno, znači da ih se informira. Znači ne traže više opće informacije kako smo ih zvali, nego on traži, znači bilo da želi voziti bicikl, bilo da želite posjetiti na određeni otok ili bilo kakvo drugo iskustvo, on ima svoj način prehrane i mi otprilike ga moramo prepoznati i znati i moramo istrenirati mlađu generaciju za taj nekakav individualan pristup komunikaciji. O inovacijama u turizmu na primjeru Istarske turističke zajednice govorio je Denis Ivošević, dugogodišnji direktor Ureda turističke zajednice Istarske županije. Volimo raditi strateška partnerstva. I to sa svjetski prepoznatljivim brendovima, gdje u principu kada spajate dva premium brenda, recimo jedan je BMW, da ga spomenem, drugi je Istra, dakle mi automatski radimo transmisiju brenda, odnosno reputacije koje ima BMW, prema Istri i obrnuto. Dijelimo iste klijente, dakle odabrali smo target klijentelu koju želimo, a sigurno oni koji voze BMW automobile su klijentela koja je poželjna za nas u Istri i u Hrvatskoj, jasno. I radimo co-branding i co-marketing sa velikim medijskim kućama. Ovom prilikom otvorene su brojne teme, razmijenjena su iskustva, te su se povezale institucije koje obučavaju ugostiteljsko-turistički kadar kao i one u kojima će ti kadrovi kasnije raditi. Među ostalima na konferenciji su sudjelovali i nastavnici Trgovačko-ugostiteljske škole Karlovac. Konferencija je sufinancirana u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Godina u sklopu projekta RCK Recept – Regionalni centar profesija u turizmu. Ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 7 milijuna 800 tisuća eura.